cijeli dan juče pratim situaciju u Beogradu, ta gej parada, nasilje, tučnjava s policijom, pada kiša cijeli dan, evo u Zagrebu već tri dana ne prestaje, pa si mislim, čudom se čudim, tamo ono cijela država skočila na zadnje noge, e, vlada, e, popovi, E, nekakvi ti desničari, Bogu fala, ima ih tamo više nego u Hrvatskoj. I svi sad nešto protiv te gej parade, brate, mili, pa mi smo prije 15 godina imali tu u Zagrebu cirkuse, eno u Splitu su hapsili nekakvog što je gađao ljude kamenjem i tako dalje, ali prošlo to i danas više niko ne obraća pozornost danas više nema potrebe da bude više policajaca nego ljudi koji su na toj paradi. E sad problem je što je ovo nekakva evropska parada i dolaze političari i tako dalje iz Europe i naišli su na zid balkanskog primitivizma. Ono što ja mogu reći, čudim se tome, pogotovo što je znano da je njihova premijerka, naša rvatica Ana Brnabić, deklarirano spolnog usmjerenja, udana je za neku curu. Ta je cura došla na tu paradu, a ova je morala držati štangu Vučiću i glumatat da ona nije ta, nego je ona neka konzervativka i tako dalje. To su bile gluposti i cirkusi do zadnjeg trenutka. U zadnjem trenutku su, jeli, zbog pritiska Europe morali pristati na tako nešto. Dakle, što želim reći? Još uvijek smo balkanski primitivci. Neka svako upražnjava svoju spolnost na svoj način i na to ima pravo. Što se to mene tiče i zbog čega bi ja bio protiv nekog i nekog pokušavao spriječiti? Ja sam apsolutno protiv toga jer sam dva puta imao nezgodanciju. Jednom, kad je moj urednik jeli svog dečka, doveo u redakciju i kad smo svi mi koji smo krvavo radili njegovu emisiju odjednom postali manje važni, a on je bio glavni. Dakle, to je ono zbog čega ću ja dobit mlade. Ali sam isto tako u drugoj redakciji doživio da moj urednik dovede svoju ženetinu, pa onda je on urednik, a ženetna došla sa ceste, pa je ona do urednica. I sad odjednom mi koji smo godinama radili emisiju i napravili od nje super gledanu emisiju, mi smo sporedni, a njegova ženetna mjesto da mu dova, doma kuva, pa šta šutu, došla šefovac svima nama. E to su ti problemi protiv kojih sam uvijek, jer me ne zanima, kažem, nečija spolnost, ali me zanima pravda da onaj ko vrijedi, ko je uložio trud, koji se dokazao javno, taj bude prvi, a ne da bude zadnji zbog nekakvih nepotističko klientelističkih linija. Ne znam, kažem, šta bi tim Srbima e, objašnjavaju to time, da lepi pijaca, jel naš e, Hrvat na privremenom radu u Srbiji, je svjestan da je gotovo sa Kosovom i da će ga Evropa i svijet natjerati da prepusti to Kosovo, pa onda on glumata i skreće pozornost sa teme Kosova na temu gej parade i pravi cirkuse i dopušta najgore Mološu i Šljamu primitivnom Balkanskom da pravi nerede po, po Beogradu i da se tuče sa policijom i, i institucijama sustava. Dakle ljudi moji, želim vam reći, najvažnije što je za sve nas bitno to je ekonomija. Mi se moramo snaći, mi se moramo nahraniti. Rat je u Ukrajini, nema plina i nafte. Putin steže, ucjenjuje plinom i naftom. Dakle to je naš problem. Sve ovo drugo naš Privatni, intimni život se nikoga ne tiče i nitko nema pravo zavirivati u tuđe gaće, to se nikoga ne tiče, pogotovo kod nas ovu popadiju koja se ni ne ženi i sad on će valjda bolje znati oko muško-ženskih ili muško-muških ili žensko-ženskih stvari, on će valjda bolje znati nego ja ili netko ko ipak živi spolnim životom. Prema tome maknite nam se. Ostavite nas na miru, dajte nam pravo da živimo svoj život. A početiću ću vas na film parada jeli, Srđana Dragojevića. Još prije 15 godina u Srbiji je bio to problem. Sjetite se tog filma prikazivan je u Hrvatskoj, bio je evropski značajan. Dakle, još prije 15 godina u Srbiji su radili cirkuse. Znači da se neke stvari tamo ne mijenjaju i zaista se ne mijenjaju. Mnogo toga mi se ne sviđa jer uz sve te prijatelje Srbe koje imam zaista vidim i u politici dakle, a i u ovom dijelu ideološko-svjetonazorskom da tamo Balkanizam i slobodani Miloševići i dalje šetaju ulicama Beograda i Srbije.